U sklopu pastoralnog pohoda Papu i Novoj Gvineji, Papa Franjo susreo se s desetak tisuća mladih na stadionu u Port Morespiju. Mladi su papi priredili poseban program, a neki od njih imali su priliku pozdraviti ga i podijeliti svoja razmišljanja. Papa je u svom obraćanju poručio kako unatoč svim različitostima povezuje nas jezik ljubavi i služenja. Svi možemo pogriješiti, svi. Ma Ali ono što je važno, conto de važno je shvatiti grešku. Važno je shvatiti da smo pogriješili. To je važno. Noi non siamo Mi nismo supermani. Noi Možemo pogriješiti, biti u krivu anche una certezza. A i to nam daje sigurnost. Dobbiamo sempre correggersi. Da se uvijek trebamo mijenjati, ispravljati. U životu svi možemo pasti, svi u životu nije važno ne pasti već ne ostati na tlu dragi mladi zahvaljujem vam na vašoj radosti vašoj prisutnosti molim za vas i ne zaboravite moliti za mene jer posao nije lak u međuvremenu sveti otac je doputovao u istočni timor državu koja broji milijun i pol stanovnika njih preko 95% su katolici. Prva točka posjeta bila je svećanost dobrodošlice i kurtoazni posjet predsjedniku države te susret s političkim, diplomatskim i civilnim vlastima. U svom govoru kazao je kako se ovdje Azija i Oceanija dodiruju, ali i u određenom smislu susreću Europu, zemljopisno udaljenu, ali blisku zbog uloge koju je imala na ovim geografskim širinama u posljednjih pet stoljeća. Ova zemlja, okićena planinama, šumama i ravnicama, okružena sjajnim blistavim morem, bogata plodovima i dragocjenim i mirisnim drvećem, zemlja koja rađa osjećaj mira i radosti u duši, prošla je kroz vrlo bolnu fazu u posljednje vrijeme. Doživjela je kroz povijest trzavice i nasilje koji se često događaju kada se neki narod suoči s potpunom neovisnošću, a njegova potruga za autonomijom je uskraćena ili zabranjena. Od 28. studenog 1975. do 20. svibnja 2002. godine, dakle do proglašenja neovisnosti, do konačnog obnavljanja samostalnosti, Istočni Timor je proživio godine svoje najveće kušnje. No, zemlja se uspjela ponovno pridići i uzdići, pronalazeći put mira, i otvorenosti koja ima za cilj biti period razvoja, poboljšanja životnih uvjeta, valorizacije na svim razinama. Te pokazivanja sjaja ovog teritorija i njegovih resursa, koji su i prirodni i ljudski. Na kraju je Papa Franjo zaključio, povjeravam istočni Timor i sav njegov narod zaštiti bezgrešnog začeća, nebeske zaštitnice nazvane naslovom Virgem de Aitara. Neka vas ona uvijek prati i pomaže vam u misiji izgradnje slobodne, demokratske zemlje pune podrške u kojoj se nitko ne osjeća isključenim i u kojoj svi mogu živjeti u miru i dostojanstvu.